Znači, postoji jedan veliki problem što će ostati neiskorištenih novaca. Samo u urbanoj aglomeraciji Zagreb, iz koje mi financiramo ovaj projekt, ostaće oko 100 miliona neiskorištenog novca. On se ne može trenutno potezom kista ili odlukom ministarstva alocirati na nas, ali je ministarstvo svjesno da ukoliko taj novac ne nađe korisnike, da će biti vraćen. A to nije smisao korištenja europskog projekta, jer ono što i građani moraju shvatiti, dvorac se ne financira iz nečeg što uzimamo negdje drugdje. Dvorac se financira iz bespovratnih sredstava koje financiramo iz Europske unije i državnog proračuna i onim dijelom naših sredstava iz kredita koje moramo da bismo zatvorili financijsku konstrukciju. Strane, nekako mi se čini da je, iako je to tema ove sjednice, da je nekako ostao najviše fokus na tom kreditu nesretno. Znači, ja želim vjerovati, učinit ću sve, a siguran sam da će biti tako, da taj kredit u tom iznosu nikad nećemo ni dići. Ali ovog trena za donošenje odluke o odabiru moramo imati pokriveno papirom, osigurana sredstva, a to je u ovom trenu jedino isključivo kredit, ali projekt će trajati godinu i po dana, odnosno točnije 16 mjeseci, do 31.12.2023. Znači, imamo jako puno vremena da u tom hodu, znači ta sredstva banke nećemo koristiti sutra. Ili ne u tom iznosu, u onom iznosu u kojem smo prvim planirali ono manje zaduženje, njega ćemo aktivirati vjerojatno vrlo skoro, jer ćemo morati pratiti situacije i financiranje računa koji će pristizati kod obnove dvorca. A jako vjerujem u to da ovaj ostatak nećemo nikad morati niti povući.